Nismo znali kamo idemo i na što nas tjeraju. Kada smo došli na minsko polje, natjerali su nas da se primimo za ruke, raširimo i da pješice krenemo kroz polje. Ubrzo smo naletjeli na mine. Znali smo da smo osuđeni na smrt. Tako je strašni 18. listopada 1991. opisala jedna od žrtava masakra na civilima koji se dogodio u Minskom polju nedaleko od sela Lovas u Vukovarsko-Srijemskoj županiji. Srpske postrojbe natirale su 51 Hrvata u polje Djeteline puno mina. Kada je pod tijelom jednog od mještana eksplodirala ubojita naprava, vojnici su istodobno otvorili vatru na nesretnu skupinu ljudi. Ubili su 21 čovjeka, 14 ranili. Crne brojke bile bi još da u međuvremenu na mjesto zločina nije došao jedan časnik JNA i zaustavio akciju paravojnih snaga i tako spasio preostalih 30 života. Lovas je privremeno okupiran tjedan dana prije brutalnog masakra. Povod je bila dezinformacija da se u selu nalazi između 300 i 400 pripadnika Zbora narodne garde. Čim su četničke postrojbe, Dušan Silni i Beli Orlovi ušli u Lovas, odmah su ubili 23 mještana. Radi raspoznavanja naredili su Hrvatima da na ruci nose bijele vrpce, a na kuće da izvijese bijele plahte. Dok je trajala okupacija, zvjerski su pendrecima, šipkama, kabelima i raznim spravama mučili one koji su zatekli. Uništavali su i pljačkali imovinu Hrvata i Nesrba. Katoličku crkvu Svetog Mihajla zapalili su i potpuno uništili, kao i kapelicu na mjesnom groblju. Sudbinu Lovasa dijelio i obližnji Opatovac. Kada su se za vrijeme mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja ljudi onamo počeli vraćati, iz masovne grobnice ekshumirano je 68 tijela i još 10 iz pojedinačnih grobnih mjesta. U Beogradu su 2012. nakon višegodišnjeg suđenja za zločine u Lovasu optuženima izrečene presude od 4 do 20 godina zatvora.